Pozdrav, bok, Darko je eh? Želite dobrodošlicu u još jedan podcast Podcast o fotografiji i svemu oko nje Tema ovaj puta je kvaliteta svjetla Nastavlja se na one prethodne teme U zadnjih nekoliko pozoda uh, Koje možeš početi pratiti od prve u toj seriji Koju ću onda staviti ovdje Tako da ovaj puta kvaliteta svjetla i sad da ne bi bilo da kvaliteta ima veze kao ono kvaliteta proizvoda pa to ima veze sa cijenom ili sa nečim da je nešto manje kvalitetno ili više kvalitetno a, u smjeru da ovo manje kvalitetno niko ne želi a, kvaliteta svjetla više ovisi o samom svojstvu gdje ne znači da je jedna strana lošija od druge nego samo da je drugačija i ovdje imamo dva ekstrema. Oštro svjetlo, što možemo usporediti recimo sa suncevom podne. Ono, govorili smo već o poziciji kad dolazi, ali u ovom slučaju govorim o kvaliteti samog svjetla. Ono je vrlo oštro i sjene koje rade su oštre. Do drugog ekstrema mekanog svjetla, to je u prirodi, Dosta moguće vidjeti kad je kišni dan, to jest kad je onako vrlo oblačan dan, gdje svjetlo dolazi ne iz nekog točkasto izvora kao što je sunce, nego onako sa cijelog neba onako sve podjednako i sjene je teško da ćeš primijetiti. Tu mogu ono, ono napraviti demonstraciju toga. A, ono što često zna biti kao ono glavni... A, Aparat za demonstraciju kod mene je ovaj uređaj, tako da tu koristi za sve i svašta, tako u ovaj slučaj i oštro svjetlo. Ovo lampica gore, to je LED dioda koja služi za osvjetljivanje kod fotografiranja na mobilnom telefonu, je vrlo oštro svjetlo, budući da je malo, slično kao što je sunce. god da bilo ono ogromno prema zemlji, budući da je dosta udaljeno, na kraju nam izgleda kao točkica. Tako je ovo točkica koja isjava svjetlo i ovo da je to vrlo oštro svjetlo možemo vidjeti recimo u ovom slučaju kako je ta slova u vrlo oštra i prst se oštro očrta, a, ocrtava na licu. S druge strane kad imamo mekano svjetlo kao što je ovo tu trenutno koje imam a sama sjena se niti ne vidi svjetlo dolazi s ove strane ali sjena na licu se gotovo ne vidi i ovdje je razlika o veličini samoga izvora svjetla ne toliko o intenzitetu što možemo primijetiti kad recimo ovo točkasto svjetlo stavimo ispred nečeg što će raspršiti na veću površinu to svjetlo u ovom slučaju imam papir za pečenje nešto što možeš naći i doma i ovo je sad točka, ali kad je u malo udaljimo, napravi od jedan put veću površinu. A, istina, budući da se rasipa na većoj površini, u tom slučaju odmah intenzitet se smanji, ali s te strane je onda mekanije, tako da u tom slučaju, sad ne mogu prikazati ovo kako će napraviti cijenu, jer će biti stvarno preslabo, ali će same sjene u tom slučaju biti dosta manje oštre. Kao fotografi imamo različite vrste da možemo kontrolirati to svjetlo da je potpuno oštro, da je u obliku tog, tog točkastog izvora, što može u nekim slučajevima biti dobra stvar, do toga da je potpuno mekano gdje imamo ovako nešto, na primjer sad da ja to odmah doveden tu, znači ovakav neki softbox koji je u stvari ogroman, ne vidim se od njega, i kad je ovo sve jedno svjetlo osvjetli sve oko mene, toliko da samih sjena previše ni nema. Tako da tu je razlika opet između različite kvalitete svjetla. I tu, ko što nema razlike da li je tu sad nešto jedna kvaliteta ili druga, za namjeno ovisi o tome što je bolje primijeniti, negdje će biti bolje mekanije svjetlo, da se recimo ne vidi previše sjene, da se ne vidi ovoga, na primjer, borice na licu i takve stvari. S druge strane, kad želimo to naglasiti, oštro svjetlo će biti puno bolje. Tako da, to je što se tiče same kvalitete svjetla, što mogu ispričati ukratko o tome. Nadam se da ti je interesantno, a ukoliko želiš više čuti oko svjetla, samo nastavi izgledanjem, subscribe se, pa bit će još stvari. Pozdrav, Vohodarka!